potreban. Ja vam nisam imao što tajiti, htio sam se konzultirati. Zahvaljujem. To je sve. Hvala vam. Kolegice Orešković, vi vrlo lijepo izgledate s tom palicom, ali vam to ništa ne vrijedi jer to proceduralno nije moguće. Dakle, ne možete više replicirati. Kolega Petrov, izvolite. Je. Replika. Što? Kolega Petrov, vi ste se javili za repliku. Poštovani predsjedniče Sabora, uočio sam da je kolegica prije mene se javila pa sam zato bio... Kolegica se ne može javiti jer je ispucala svoje 3 replike. Ispričavam se. Poštovani gospodine Plenković, meni je drago da vi uvažavate volju birača koji su izašli na izbore. Ja bih volio da ste uvažili sve one koji su iz straha ostali kući, a niste omogućili elektroničko i dopisno glasovanje. Valjda vi znate razloge, ali evo ispred sebe imate 4 godine da to napravite. Također u vašem obraćanju uočio sam određene kognitivne disonance u vezi 2016. godine. Iako ste tada bili prva violina unutar stranačkog skupa HDZ-a, sjećate se ono, ne može država biti taoc jedne osobe, a ipak te razloge ste zaboravili. I nemojte biti nervozni, mi ćemo pratiti rad Vlade, bit ćemo konstruktivni, davat ćemo vam prijedloge, očekujemo da ćete ih uvažiti. Hvala vam lijepo. Hvala. Želite odgovor, izvolite. Hvala lijepa gospodine Petrov. Mi smo imali prilike surađivati nekoliko mjeseci, dovoljno smo se upoznali. Ja vam sugeriram da vaš profesionalni pristup zadržite u vašoj temeljnoj profesiji. U vašoj temeljnoj profesiji, a ne u ovoj, pogotovo ne nama. Mislim da smo se dobro razumjeli i da dobro razumijete, to je dobro da se ispričavate jer to je jako dobro. Što se tiče izbora i vašeg vapaja za onima koji nisu glasali, mi smo na ovim izborima svi imali iste uvjete, svi imali iste šanse. Svi koji su izašli na izbore mogli su recimo, umjesto da su dali povjerenje SDP-u, mogli su ga dati vama, ali nisu. Dobili ste koliko ste dobili. Narod je rekao svoje. Vox populi, vox dei. Živimo sa tom snimkom stanja raspoloženja hrvatskih birača 5. srpnja. Pomirite se s time. Imamo povredu Poslovnika, kolegica Selak Raspudić, izvolite. Hvala. Povreda Poslovnika, članak 238. Predsjednik Sabora je seksistički omalovažavao uvaženu zastupnicu Orešković jer je komentirao da lijepo izgleda s palicom u ruci. Hvala. Ako sam povrijedio kolegicu Orešković, ja joj se ispričavam, ali moje namjere zaista nisu bile seksističke. Kolega Petrov, izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, povrijeđen je članak 238. Uvaženi gospodin Plenković očito se pronašao prozvanim oko moje profesionalne orijentacije, iako kognitivna disonanca, znate gospodine Plenković, koristi se i u uobičajenom govoru, ne samo u nekim ordinacijama. Ali ja ne bih volio da vi plačete. Ja ne plačem oko izbora, mislim da se volja birača treba uvažavati, ali i onih 46% nije 100%, učinite 100%, poštujte volju birača. Kolega Petrov, vrijeme je isteklo. Dakle, kolega Raspudić, čime je kolega Petrov prekršio Poslovnik, budući da se javljate za vrijeme njegovog izlaganja? Uvaženi predsjedniče Sabora, nije ga prekršio kolega Petrov, povrijeđen je članak 231, barem 10-ak zastupnika s moje lijeve strane je po članku 231 ometalo uvaženu zastupnicu Selak Raspudić dok je iznosila svoju povredu Poslovnika, kao što sada ometaju mene. Dakle, uvažavam da se slatko smijete na šefove šale, ali taj partijski smijeh dok zastupnica nešto izlaže, zadržite za sebe. Budnost ste dovoljno pokazali večeras. Hvala vam. Kolega Raspudić, članak 231. Predsjedatelj daje zastupnicima riječ po redoslijedu kojim su se prijavili.
Neovisno o redoslijedu zastupnik može dobiti riječ kada želi replicirati, te kada želi govoriti o povredi Poslovnika. Govornika može opomenuti ili prekinuti u govoru samo predsjedatelj. Predsjedatelj se brine o tome da govornik ne bude ometan ili spriječen u svom govoru. Dobro. Vi je možete ometati. Vi je možete ometati, a ne ovakav način uzviškog smijeha. Ali molim vas da se javite drugi puta točno u trenutku kada se nešto dogodilo. Dakle, ne kasnije, kasnije se to ne može raditi. Idemo dalje, kolega. Oprostite, pa došli ste do stavka koji potpuno opravdava moju povredu Poslovnika, molim da mi se ispriča. Ali nije došlo do povrede te vrste. Dakle, ja sam vam pročitao što kaže taj članak, međutim, te vrste povrede nije bilo. Kako nije ako je ometano izlaganje? Vi ste osjetili neku vrstu smetnje, što se tiče gospođe zastupnice, ali to se nije dogodilo. To se nije dogodilo. Vi imate možda tu izraženija čula nego mi drugi. Niko drugi to nije primijetio. Radilo se o bučnom ometanju izlaganja uvažene zastupnice Selak Raspudić. Izvolite kolega Bulj. Uvaženi predsjedniče Jandrokoviću, predsjedniče Hrvatskog sabora, pridržavajte se Poslovnika. Pola sabornice se smije, a vi im plješćete. Vi ste predsjednik Hrvatskog sabora i oporbe i većine. Vi ovdje isključivo pogodujete većini jer ste se nekako ohrabrili. Ali znajte, ničija nije do vika. Vi ovdje dozvoljavate. Kolega Bulj, ja vas molim, sjednite. Ajdemo polako stati sada na loptu i molim vas da imamo još, ako se ne varam, kolega Zekanović, vi ste bili za povredu Poslovnika, jel tako? Ne, ništa.